Dragi prijatelji, cijenjeni gosti i uzvanici, obraćam vam se u ime udruge Naši korijeni i zahvaljujem na vašem današnjem dolasku kojim odajemo dužno poštovanje našim hrabrim redarstvenicima, požrtvovnim braniteljima, pripadnicima 111. i 133. brigade Hrvatske vojske i nedužnim civilnim žrtvama. Prošle su godine duge za jedan ljudski vijek, ali zaborava nema. Naš dug i sjećanja prema imenima uklesanim na ovom spomeniku ne blijede. Kažu da ljudi žive sve dok spominjemo njihova imena, a ovdje su danas uklesana imena 29 ljudi koji su bili dijelom naših života, čije su snove i nadanja prekinule velikosrpske ideje osvajanja i uništavanja tragova života na ovom kutku domovine. Život su ostavili na ovom području braneći naše domove, opstanak života, štiteći samo ognjišta koja im stoljećima pripadaju. Nedužni civili mučki su i svirepo ubijeni na kućnom pragu. Policajci i branitelji u časnoj zadaći obrane ovog dijela domovine. Ta jesen 1991. godine bila je obilježena nasilnim sprječavanjima kretanja ljudi i obustavljanja prometa, protjerivanjima, maltretiranjima. Dotadašnji susjedi, potpomognuti uvoznim četničkim snagama, sirepo su ubijali, zaposjedali, palili kuće i naše svetinje. Crkve ostaju svjedoci povijesti. Zidovi se mogu obnoviti, ali životi nikada zaboraviti. Velikosrpske ciljeve spriječili su združenim snagama policajci Zagorci, koji su utvrdili Redinu, Dubravljani koji su došli na Vršeljak i preko Brloške Dubrave zatvorili prolazak. Stigli su i Kompeljčani, Švičani, Kuterevci, Otočani, Prozorani, Brinjaci, Senjani, Riječani, Dragovoljci, sve hrvatski branitelji. Ovaj naš plac i ovaj spomenik odaju trajno mjesto sjećanja na njih. Jedna od brojnih učionica povijesti. Stranica knjige upisana u kolektivnu memoriju hrvatskog naroda. Stradanja, patnji, žrtve i konačne velike pobjede. Opomena i poruka za budućnost, jer kako su napisani stihovi, tko na tvrdoj stijeni svoju povijest piše, tom ne može niko ime da izbriše. Ova imena ostaju dijelom naše povijesti. Ovim današnjim činom, otkrivanjem spomenika, zahvaljujemo im na njihove žrtvi, koji su podnijeli za generacije koje ovdje nastavljaju živjeti i koje će tek doći. Za čisto nebo i vedre dane zadužili su nas za slobodu, ova plodna zemlja, naš dragi dom, pokazali su Hrvati kroz stoljeća koja mirišu i da ostaju ovdje braneći svoju grudu zemlje. Hrabrošću i vlastitom krvlju. Zato se spominjemo imena koji su zadnjim dahom branila zemlju Hrvatsku. Hvala im na toj velikoj žrtvi. Hvala i svima onima koji su pomogli da se inicijativa članova udruge Naši korijeni Ante Tomeš Porčića i Mile Jurkovića oblikuje i oživotvori u ovom spomeniku. Naši korijeni važni jer nikada stabla ni krošnje bez korijena je samo tako možemo graditi kuće na zdravim korijenima. Hvala svima na moralnoj i materijalnoj podršci.